Ja mislim da je kolegica praktički rekla sve što je trebalo reći. Ja ću samo podsjetiti premijera da je više puta sa govornice spomenuo da ovo uvođenje eura je dobro za Hrvatsku, da je dobro za hrvatske poduzetnike, da je dobro za hrvatske građane i da hrvatski građani neće imati nepotrebnog troška zbog uvođenja eura. Ja se stvarno nadam da on tretira i hrvatske poduzetnike kao hrvatske građane. Tako da, evo, još jednom, ja ću reći molba premijeru da razmisli što može napraviti da ovih 2500 kuna po svakom od poduzetnika, znajući da ih ima blizu 250.000, to bi značilo da praktički 600 miliona kuna bismo trebali baciti u vjetar, i to u vjetar tako da to nije ni jedna zemlja koja je prije nas ulazila u euro imala kao trošak. Ako ne može pronaći nigdje drugdje kako je to napravljeno, ja vjerujem da može preko granice, i to ove, ja se nadam, koja više neće biti šengenska, u Sloveniji pogledati kako su to oni riješili. Evo, zahvaljujem.